Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, u današnjem evanđelju Luka nam malo govori o čežnji i savjesti. Kralj Herod je čeznio da vidi Isusa, jer je mnogo čuo o njemu. Savjest mu nije dala mira, jer je želio vidjeti tko je taj Isus. I zbog savjesti čežnje tražio je priliku da ga upozna. Herod je na kraju imao priliku vidjeti Isusa, kada ga je Pilat prvi put odbio da sudi, pa ga je poslao Herodu. Isus je stao ispred Heroda, ali Herod ga tada nije upoznao, jer ga nije gledao očima srca, nego ga je gledao tjelesnim očima. Očekivao da će učiniti neko čudo. Gledao ga kao nekoga čarobnjaka koji će tu možda sada izvoditi neka čudesa. Jer je to upravo Herod očekivao, da vidi nešto opipljivo, nešto što se može vidjeti tjelesnim očima. Nažalost, i Herodu se dogodilo ono što se dogodilo i farizejima. Nisu Isusa gledali očima srca. I stoga Isus uputio one zajine riječi farizejima gdje kaže: slušat ćete slušati i nećete razumjeti. Gledat ćete gledati i nećete vidjeti. Jer se usadilo srce naroda ovoga. Uši začepiše, oči zatvoriše. Upravo se to i dogodilo Herodu. Slušao je mnogo o Isusu, čuo je mnogo toga što je Isus učinio. Ali ove riječi zajine upravo su bile i njemu upućene. Zatvorio je uši svoga srca i zatvorio je oči svoga srca. I zato nije mogao Isusa vidjeti kao Mesiju. Nije ga mogao poznati onome pravome smislu, nego ga je gledao tjelesnim očima i nadao se da će Isus ispred njega učiniti nekakvo čudo. Ovo što se dogodilo Herodu, to se i nama danas događa. Ove zajine riječi su i nama danas upućene. Savjest nas peče i nagoni da upoznamo Isusa. Čežnja nas nagoni da se približimo Isusu, ali često puta u tome odemo u krivome smjeru. Želimo poznati Isusa, ali nam ne uspijeva. Slušamo njegovu riječ, primamo njegovo tijelo, ali dalje ga nismo upoznali i dalje ga nismo susreli. A zašto je to tako? Zato što smo zatvorili oči i uši svoga srca. Na tjelesnoj smo razini primili, ali na duhovnoj smo bili zatvoreni. I zato onda, kao neki fanatiki, tražimo Isusa u nekim zemaljskim stvarima i nekim čudima. Jer čujemo da će se nešto negdje dogoditi nadnaravno. I odmah idemo tamo i trčimo da vidimo će li se to neko čudo dogoditi. Pa čujemo bit će ovo, bit će ono, pa onda trčimo za tim. Jer želimo nešto opipljivo doživjeti. Mnogi nas krivo navode i predstavljaju nam lažne znakove i čudesa. I to čine samo radi svoga dobitka. Jer znaju da kod takvih ljudi mogu steći svoju slavu, da mogu steći mnoga materijalna dobra. A to nam se događa iz tog razloga što Isusa ne tražimo srcem i duhom. Zato moramo moliti onu snagu Duha Svetoga i one darove koje smo dobili na krizmi da nam počnu djelovati.
Jedan od tih darova je zapravo mudrost, moliti za Božju mudrost. Ako želiš upoznati i ako želiš susresti Isusa, On ti se svaki dan dariva u Euharistiji. Tu je prisutan i živ. I evo za par minuta On će ponovo biti tu na oltaru. I živ i prisutan u komadiću kruha. I zato gledaj ga srcem, duhom i susrećeš ga. Sada je važno da sve ono nebitno odbaciš od sebe, da svoje misli, da svoje srce i svoj duh usmjeriš na živoga Boga koji dolazi na oltar. To je sada bitno. Jer, nažalost, mnogi dođu na svetu Euharistiju, a da nisu upoznali Isusa i da ga nisu vidjeli. Došli su prazni i otišli su prazni. Jer tu su mnoge stvari koje nas sprječavaju. A evo jedan primjer kojeg ja često puta vidim kada slavim misu kod ljudi, koji nas sprječava da vidimo Isusa, da vidimo Isusa srcem. A to je onaj uređaj koji uvijek uza se nosimo, zapravo mobitel. Često puta kad slavim misu, za vrijeme podizanja tijela i krvi Kristove, vidim mobitele u zraku, u ruci, gdje slikaju te trenutke. To je jedna od najvećih zidova koji nam priječe da vidimo Isusa srcem. Jer oni misle ako uslikaju taj trenutak, ako to imaju u mobitelu, da će im to pomoći. Nažalost, neće. Jer to i dalje samo ostaje jedna obična slika i ništa drugo. I to im neće nikako pomoći na njihovom duhovnome putu. Zato je važno da večeras, kada bude podizanje tijela i krvi Kristove, da srcem uslikaš tu sliku, da ti ta slika bude u srcu. E tek tada će ti to pomoći. Tek tada možeš očekivati da nam ta slika u srcu pomogne na našem duhovnom putu. I zato slikaj samo srcem. To je najvažnije. Jer to što slikaš mobitelom, to je samo još jedan sotonin plan. Plan kako da ti skrene pažnju s onoga najvažnijega, sa živoga Krista. Jer njemu nije cilj da tebi živi Krist dođe u srce. I tu želi sve učiniti da te u tome smete. Zato to nemoj dozvoliti. Otvori svoje srce i srcem slika Isusa. Neka ti ta slika bude u srcu. Ako zaista želiš upoznati Isusa i susresti Isusa, ima još mnogo mjesta gdje ga možeš susresti. A to je tvoje srce koje je uronjeno u molitvu. Kroz molitvu ćeš susresti Isusa. A tu je ispovijed, isto mjesto gdje susrećeš Isusa i tu te još čisti od tvojih grijeha. Tu je i Biblija, isto mjesto susreta Isusa. Samo što ti tu još Isus u srcu govori. Ima još jedno mjesto. Evo danas je četvrtak. Nakon svete mise, Isus će i dalje ostati na oltaru. Biće prisutan u presvetom oltarskom sakramentu. Tada otvori svoje srce i susrećeš ga tu. Tu večeras dok bude klanjanje pred presvetim, pazi da te sotona ne spriječi da upoznaš Isusa, da se susretne s Isusom. Sve ono nebitno u tom trenutku odbaci od sebe. Samo je važno da tu vidiš Isusa i da ga susretneš. Ima još jedno mjesto gdje možeš upoznati i susresti Isusa, možda i najvažnije, ali posle Euharistije. To je mjesto u nošenju moga križa,
moje patnje, moje boli. Tu te on posebno čeka da se susretneš. On je iznio svoj križ na Kalvariju. On te tu čeka. Iznesi svoj križ do svoje Kalvarije i tu ćeš susresti Isusa. I znaj da te na tom putu nošenja križa, da te tu čeka još jedna osoba nama veoma draga, a to je blažena Djevica Marija, naša kraljica mira. Ona je pratila svoga sina do Kalvarije, a znaj da i tebe prati i da ti pomaže na tom putu. Ide s tobom, prati te. Ide s tobom jer želi da do kraja izneše svoj križ i da na kraju tog puta upoznaš njezinoga sina. To je njezin cilj. Ona je tu s tobom. Ako želiš i dalje tražiti Isusa i ako ga želiš susresti, onda pomalo otiđi u starački dom. Otiđi tamo ti starim ljudima koji su stari i nemoćni. Odvoji malo vremena za njih i vidit ćeš kako ćeš i tu Isusa susresti. Isto tako otiđi onim osobama koje su možda u tvome gradu ili u tvome selu nemoćni, sami, bespomoćni. Otiđi k njima, vidit ćeš kako ćeš tu Isusa susresti. Otiđi onim bolesnima, oni koji pate. Otiđi među siromašne, odbačene, među one koji su ostavljeni. I tu ćeš naći Isusa, jer Isus je tu sa tim ljudima. Evo, ovo je nekoliko mjesta gdje možemo susresti Isusa. Samo je važno da ga želimo tražiti i važno je da ga ja želim susresti. Ako ja to želim, nema šanse da ga ja ne susretnem. Samo kreni i naćeš ga. Amen. Hvaljen Isus i Marija.